čarobne ciklame. Na kraljevskom dvoru živjela prekrasna princeza. S njom se po ljepoti nije mogla mjeriti ni jedna djeva iz cijelog kraljevstva. Bila je toliko lijepa i svjesna svoje ljepote da se uzoholila. Odbijala je sve mladiće koji bi joj se udvarali. Dolazili su prinčevi iz drugih dvorova i vitezovi iz cijelog svijeta, ali niti jedan joj nije bio dovoljno dobar, a kamoli srcu drag. Sve to gledao je kralj, njezin otac, i nimalo mu to njezino odbijanje nije odgovaralo. Želio je pod svaku cijenu udati princezu, te joj je jednog dana to i priopćio. Princezo, kćeri moja jedina, moraš se udati. Kako je moguće da ti nitko, ama baš nitko nije srcu drag? Ako sama ne izabereš prosca koji će ti biti muž, bit ću primoran glavom i bradom to učiniti ja. Princeza se ozbiljno zamislila i idućih dana razmišljala o tome tko bi to bio idealan muž za nju. Svatko tko joj je pao na pamet, po nečemu joj nije pasao. Jedan je bio debeo, drugi premršav, treći odviše šutljiv, četvrti pak nije prestajao govoriti i bio je vrlo naporan svojim blebetanjem. Vrijeme je prolazilo i uhvatio ju je strah. Bila je zabrinuta pitavši se koga će joj to otac izabrati za muža. Da to spriječi, poslala je kraljevske glasnike da kraljevstvom pronesu vijest da će onaj koji donese neku čarobnu stvar koja će joj se svidjeti postati njezin muž, princ. Vijest se nadaleko pročula. Pristizali su prosci iz cijeloga svijeta s različitim čarobnim stvarima. No princeza, onako ohola i razmažena, skoro sve to već vidjela i malo što ju je moglo uistinu zadiviti. Sve dok se jednoga dana nije pojavio princ iz čarobnih dvora. Prinče iz čarobnih dvora, reci, koju si mi to čarobnu stvar donio? Upita ushićeno princeza. O, prekrasna princezo, donio sam ti čarobni kaput. Odgovara princ, izvadi čarobni kaput i pruži ga prekrasnoj princezi. Ali što će mi kaput? Imam ih na 1000. Ovo nije običan kaput, princezo uzvišena. Ovo je čarobni kaput. Onaj koga odjene, samo mu treba reći želi li da mu bude toplo ili hladno. I bit će tako. Želi li da mu sunce sija ili pada kiša, neka kaže. I bit će tako. Nosi taj kaput sa sobom. Mene vrijeme ne zanima. Baviti se toplinom ili hladnoćom. Gluposti. Prošlo je još nekoliko dana i na dvore potom dođe princ s dalekog istoka. Svi su čuli za njegove velike moći i već su vidjevši ga pomislili da će on biti taj koji će osvojiti princezu. Reci mi, prinče s dalekog istoka,
kakvu mi to čarobnu stvar nosiš? O najljepša princezo svijeta, donio sam ti kapi vječne mladosti. Što će meni takve kapi? Upita ona drsko. Kapneš samo nekoliko kapi u svoje lijepe oči i vječno ćeš biti mlada i lijepa, kao i sada. Nosite kapi, što će mi te kapi? Da ostanem uvijek ista, a da gledam svoje prijatelje kako stare? Besmislica. Poslije tog posjeta više se nitko nije usudio doći u prosidbu. Pročulo se koliko je princeza izbirljiva i drska. Vrijeme je prolazilo, a princeza je postajala sve mrzovoljnija i razočaranija, jer se bližio dan kada će joj otac, veliki kralj, izabrati muža, a ona više neće moći birati. Jednog poslijepodneva, kad se češljala u sobi, začuje prekrasan zvuk. Brzo pogleda kroz prozor i ugleda pastira koji je svirao frulu i pred sobom tjerao ovce. Pastir je došao u grad kupiti hranu, a putem je ubrao ciklame, kako bi ih prodao i kupio nešto hrane. Princeza, zadivljena zvukom koji je čula, naredi stražarima da joj dovedu tajanstvenog svirača. Stražari uhvatiše pastira i dovedoše ga pred princezu. Princeza je oholo promatrala pastira koji je bio u poderanim dronjcima, ali iz njegovih je očiju izbijala neka dragost. Bio je poseban. Imao je zanimljivo i lijepo lice. Oči su mu sjajile. Baš joj je bilo milo gledati ga. Reci mi, pastiru, što imaš za princezu? Kakve darove? Pastiru bude neugodno i nađe se u nevolji. Što on ovako običan može pokloniti jednoj uzvišenoj princezi? Zamisli se i odjednom dosjeti ciklama u naramku i pružio joj buket. Donio sam vam ciklame sa šumskog proplanka. Prekrasne su. Oduševljeno će princeza i prihvati buket ciklama. Stalno je boravila u svojim dvorima, tako da nikada nije vidjela obične šumske ciklame. Kako je to cvijeće? Pomirišite ove ciklame. Princeza ih pomiriši. Nikad opojniji miris nije osjetila i nikad ljepše boje nije vidjela. Ti ćeš biti moj muž, odluči ona. Ti si mi donio najčarobniju stvar na svijetu. I tako se nekad ohola princeza udala za običnog pastira, koji ju je očarao običnim šumskim ciklamama.